U večerašnjoj Bujici na mreži pogledajte ekskluzivni razgovor sa saborskom zastupnicom Nevenkom Bečić, koja je komentirala sukob Željka Keruma i Don Ivana Grubišića. Ja Željka opravdavam i njegov stil također, jer on ima pravo na to. Poštovani gospodin Don Ivan Grubišić ima 80 godina. Dakle, to je dug životni vijek. U tih 80 godina života on nije pokazao nikakve organizacijske sposobnosti, ni operativne, ni projekte koje je odradio. Prema tome, što on može ponuditi sa takvim iskustvom Splitsko-dalmatinskoj županiji? On kaže da će ponuditi moral, poštenje. Ne, moral i poštenje je trebao ponuditi tamo gdje je Sonin u službi onoga za koga se vjenčao. Vjenčao se za crkvu i Boga. Prema tome, tu moralnost i etičnost je trebao služeći u crkvi prenijeti narodu. On to nije napravio. Treba biti vjeran, pa nije vjeran. Mreža TV vam predstavlja Bujicu Velimira Bujanca, provokativniju i uzbudljiviju nego ikada do sada.